Brođani i danas udišu zrak najlošije kvalitete. Jutros i tijekom dana ponovno se bilježe visoke satne koncentracije lebdećih čestica i benzena. Koncentracija lebdećih čestica tako se u 13 sati popela iznad 200, dok je granična vrijednost na 50. I jučerašnji benzen cijeli dan bio je visok čak 17 mikrograma po kubnom metru, dok je dozvoljeni 24-satni prosjek na 5. Za sada možemo jedino konstatirati kvaliteta zraka sve lošija. Zadnje godine i ove godine se drastično pogoršala situacija. Do sada smo godišnji prosjek PM2,5 iznosio negdje 25-26 mikrograma, što je nekako oko granice, granične vrijednosti na godišnjoj razini. A prošla godišnja srednja vrijednost je bila negdje 32 mikrograma, to je 30% skoro iznad. I dok je pregovorima s predstavnicima rafinerije dogovorena modernizacija pogona i smanjenje onečišćenja, događa se, čini se, suprotno. Ciljano do 2020. to bi trebalo biti 20 mikrograma po kubnom metru, pod nas se raste na 32 mikrograma po kubnom metru. To je enormno visoka koncentracija. U biti niko nije pametan šta reći. A rafinerija je uslijed svega ponovno dobila novu ekološku dozvolu do 2020. godine. Problem je najveći da nije se moglo ništa povodom izdavanja nove ekološke dozvole. Početkom prosinca prošle godine nije se moglo ništa reagirati zbog specifičnog statusa, odnosa itd. Šta će se moći napraviti, ne znam. Očekujemo stvarno nekakvo rješenje, da li će to rješenje biti vezano za međudržavni sastanak dviju vlada, vlada Republike Hrvatske i vlada Bosne i Hercegovine, ne znam točno, ali pretpostavljamo da na tom će sastanku, odnosno zajedničkoj vladi, će se nešto to rješavati. Što se događa s kvalitetom zraka posljednjih tjedana, nitko ne može točno odgovoriti, no mjerne postaje 1 i 2 u Slavonskom Brodu pokazuju da je stanje poprilično loše. Od 1. do 16. siječnja dnevne koncentracije lebdećih čestica PM10 čak 11 puta prešle su svoju graničnu dnevnu vrijednost.